Nastavljamo propovjedi iz Evanđelja po Jovanu. U 14. poglavlje smo. Jutros ćemo da propovjedamo iz 12. do 14. stiha, strana 957, a imate u vašim biltenima, jako kaže od 8. do 12. u stvari od 12. do 14. stiha, kao što vidite tu. Čitavo evanđelje po Jovanu je o Gospodu Isusu. Da bi vidjeli njega, da bi vjerovali u njemu, da bi imali život. Mi se nalazimo u dio koji se zove oproštajni govor, gdje Isus ima posljednji sastanak sa svojim apostolima i podijeli važne stvari. I često govori o Ocu, o njegovom odlasku. Pretprošli put vidjeli smo kako je Isus rekao da ide, a kad ide to znači da ide na krst, da će biti vaskrsnut i onda da ide i vraća se Otcu vaznesenjem. I učenici nisu razumjeli to i onda Isus im je dalje objasnio i rekao da je on jedini put, istina i život i da niko ne dolazi Otcu osim kroz njega. I onda prošli put vidjeli smo nerazumijevanje u vezi Oca i vidjeti Oca. I onda Isus je to razjasnio i rekao ko je vidio mene, vidio je Oca. I pozivao ih je na vjeru i onda je pozivao da se sjete djela koje je on činio, jer ta djela su očeva djela. I sad u 12. stihu 14. poglavlja nastavlja u vezi djela i onda pređe da govori o molitvi. I onda ćemo samo pogledati ova 3 stiha jutros, 12, 13 i 14. Zaista, zaista vam kažem, koji vjeruje mene, djela koja ja tvorim i on će tvoriti. I veća će od ovih tvoriti, jer ja idem ka Otcu svojemu. I šta god zaištete u Oca u ime moje, ono ću vam učiniti, da se proslavi Otac u Sinu. I ako što zaištete u ime moje, ja ću učiniti. I onda velika tema, naslov jutros je veća djela i molitva da se proslavi Otac u Sinu. Imate kosturu, biltene, ako hoćete olovkom da dopunjavate, možete, ako radije slušate, slušajte. Prvo ćemo da gledamo ta veća djela i onda ćemo gledati ovu molitvu. Djela koje ja tvorim i on će tvoriti. I veća. Šta su to veća djela? I onda mi smo odmah brzi da pretpostavimo, da podrazumijevamo da to znači da ćemo činiti čak više nadprirodna čuda. Ali to nije šta je u pitanju ovdje.
I to je jedna velika greška, što ćete vidjeti. Ovdje ne kaže čuda, nego kaže djela. I svakako Isusova djela uključuju nadprirodna čuda. Ali to nije jedino što je Isus činio. I to nije što je u pitanju ovdje. Osim jedno veliko nadprirodno djelo koje se stalno ponavlja. A to je vaskrsenje mrtve duše. Novorođenje. To jeste nadprirodno čudo koje se dešava svaki dan. Ali ja sam vam rekao da kad Isus kaže djela koje ja tvorim i on će tvoriti i veća će od ovih tvoriti, ja sam vam rekao da to ne znači nadprirodna čuda. A vi, kako to? Pa, prvo da vidimo iz pisma da je jasno da to nije to. Zapazit ćemo i nećemo puno vremena provesti u ovome da Isus jeste činio vanprirodna čudesa, ali to su bila apsolutno unikatna. Jedna svrha tih djela, nadprirodnih, je bilo da se vidi da je Isus Bog sin. A onda, naročito u Evanđelje po Jovanu, ta nadprirodna djela ili čudesa se nazivaju znakovi, Simeon. I ti znakovi nisu učinjeni da bi ostali kao nešto spektakularno, nego su bili da nas usmjere nečemu, da budu znak nečemu. I o tome ćemo kasnije. Znamo da ovo što vjernici trebaju da čine, da nisu nadprirodna djela, jer to vidimo u djelima apostolskim i u pismima. I kad gledamo djela apostolska i pisama, vidimo kako se ispunjava ovo što je Isus rekao. I da je bilo u pitanje nadprirodna čuda, vidjeli bi to. Ali kad gledamo djela apostolska, niti vidimo veća, spektakularnija nadprirodna čuda, to ne vidimo, niti vidimo veći broj nadprirodnih čuda nego što je Isus činio. I ovo je vrlo važno. Jedno, da kažemo, najveće djelo nadprirodno što je Isus činio je vaskrsenje mrtvih. Ćemo se složiti s time. Koliko je ljudi Isus vaskrsnuo u Novom Zavjetu? Vaskrsnuo je 3 osobe. Znamo tačno ko su. Jajrova kći u Marku, sin udovice kod Naina i treći Lazar. Eto vidite, Lazar. To su 3 osobe koje je Isus vaskrsnuo. Plus imamo jednu kategoriju ljudi koji su vaskrsnuti i povezani sa Isusovim vaskrsenjem. Kad je Isus vaskrsnuo, kaže u Matiju 27, da su mnogi sveci vaskrsnuli iz grobove.
I onda to možemo povezati sa Isusom. Nije povezano svakako sa bilo kim drugim. A što se tiče vaskrsenja mrtvih, kad pogledamo u Novi Zavjet, koliko osoba su vaskrsnuti? Nisu 3. Dvoje. 2 osobe. Tabita, zvana Srna, u Djela 9, i Eftih, u Djela 20. poglavlje. Jesam li pogrešio? Ima li 3. osoba? Nisam. Možda jesam, ali ja ne mogu, ja nisam našao još ikoga. Ako mislite da sam promašio nekoga, kažite mi. Koliko je osoba Isus vaskrsnuo? 3. Plus ovaj veliki broj. A u Djela apostolska i u pisama samo vidimo 2 osobe, i to samo vidimo 2 apostola koji su vaskrsnuli ljude. Bog je koristio Petra da se vaskrsne Tabita i Bog je koristio Pavla da se vaskrsne Eftiha. Znači, Isus je vaskrsnuo 3 osobe, a najveći broj koji je iko vaskrsnuo u Novom Zavjetu je 1 osoba. I to samo apostoli. Nemamo ni jedan slučaj u pismu gdje neko ko nije apostol da je vaskrsnuo nekoga. Nemamo ni jedan slučaj. I onda očigledno, ovo je toliko jednostavno, ne trebamo komplikovati. Ovo što je Isus rekao ispunjava se u Djela apostolskima i u pismima. I ne vidimo da se ispunjava kroz vaskrsenje mrtvih. Jer niti imamo veće u kvalitetu vaskrsenje od Lazara, koji je bio mrtav više dana, niti imamo veći broj. Plus, vrlo važno, ne vidimo iko osim apostoli da su vaskrsnuli ikoga u čitavom Novom Zavjetu. Tačka. I apostoli su bili unikatni i nemamo vremena ovdje da razgovaramo o tome, ali u pismu kaže da je apostolima bilo dato da rade specijalna nadprirodna čudesa. U Djela 2, u Djela 5, u 2. Korinčanima 12. I kad gledamo čudotvorne nadprirodne čuda, vidimo da su uglavnom apostoli to činili. To je kako vidimo u Novom Zavjetu. Šta za još jednu vrstu čuda što je Isus činio? Umnožavanje hrane za 1000. Da li vidimo išta takvo u djela ili u pismima? Ne. Nema ništa takvo. Šta za pretvaranje vode u vinu? Velika količina. Da li vidimo išta takvo u djelima ili u pismima? I odgovor je ne. Molim vas,
Vjerujemo da je Bog činio čuda, nadprirodna. Apsolutno vjerujemo da za vreme apostola, uglavnom apostoli su činili vanredna čuda, nadprirodna čuda. I onda da kažem da ovaj tekst nije da mi činimo ta čuda, nije da minimizira. Ali je da vidimo istinito šta je u pitanje ovdje. I iskreno rečeno, ovo je od velike pomoći i veliko ohrabrenje. Ne moram da osjećam grižnu savjest, jer ja ne mogu da vaskrsnem mrtve. Ne moram da osjećam grižnu savjest, jer ja ne mogu da iscijelim ljude. Mi se molimo i danas za fizičko isceljenje. I Bog neki put usliši te molitve. Ali to nije šta je u pitanju ovdje. I znamo iz djelima apostolskima, jer vidimo kako se ispuni. I znamo u pismima, jer vidimo kako se ispuni. Možemo pogledati istoriju također. I nažalost, imamo puno fantastičnih priča, ali zaista ne vidimo nadprirodna čuda da su činjena više nego što je Isus činio. I onda nalazimo se u jednu žalosnu i tešku situaciju neki put, da vjernici očekuju da neko može da se vaskrsne danas. I bio je veliki problem u Albaniji. Prije nekih 2 godine, ne mogu tačno da se sjetim, gdje je bila jedna vjerna porodica i nekoliko članova porodice su umrli i oni ih nisu sahranili, jer su očekivali da vaskrsnu. I više od godinu dana su ostali mrtvi leševi u kuću. I onda to je izazvalo razdor i podjelu u crkvi u Albaniji. Oni koji su mislili da su to trebali, oni koji su mislili da nisu trebali i tako dalje. To nije što trebamo da činimo. Ima vaskrsenje na posljednji dan. I imamo duhovno vaskrsenje sad, u novom životu. Ali ovaj tekst nije da očekujemo nadprirodna čudesa tog tipa. I onda, znači, imamo taj problem gdje ljudi očekuju nešto pogrešno i onda su u smetnji unutra jer se to ne dešava. A onda imamo jednu drugu krajnost gdje ljudi zovu nešto da je čudo, a nije čudo. I onda to minimizira prava čuda. I onda ne trebamo da zovemo nešto čudo što nije čudo. I ne trebamo da minimiziramo Božju svakodnevnu dobrotu i uključenost u obične stvari. Ali to nije nadprirodno čudo, nego to je Božje gospodarstvo nad prirodom i u proviđenju. U sve što se dešava, Bog je intimno uključen u sve što se dešava i za sve što se dešava zahvalni smo Bogu. Ali kad se beba rodi, to nije nadprirodno čudo. To je divna stvar što je Bog učinio. Ali to nije ono što u Sveto pismo se podrazumijeva kao nadprirodno čudo. Šta onda je u pitanju ovdje?
Pa kad gledamo Isusova djela, i opet ovdje se koristi riječ djelo, ergon, na grčkom, a ne čudo. E sad, Isus kad je činio djela, neka od njih su bila nadprirodna, ali nisu sva bila nadprirodna. I ona koja su bila nadprirodna su bili znakovi da nas usmjere. I svrha nadprirodnih čudesa što je Isus činio, pored toga da nam pokaže da je on Bog iznad stvorenja, je bilo da nas usmjeri carstvu Božijem, gdje više neće biti bolest i neće biti više smrti. I kad je vaskrsnuo ljude tjelesno, to su bila nadprirodna čuda, ali su bili znakovi za konačno vaskrsenje svakoga vjernika. I onda Isusova djela, sva prirodna i nadprirodna, su bila da se ostvari evanđelje, da se ostvari Božje carstvo. I također, Isusova djela opisuju njegovu cjelokupnu službu. Sve što je učinio i sve što je učinio je bilo da se Bog proslavi, da se carstvo uspostavi, da se duše nanovo rode. Dakle, kad gledamo Isusova djela, trebamo imati to u vidu i onda idemo dalje. Kad gledamo djela apostolska, u prvi stih, pisac, dr. Luka, je rekao, prvu sam ti knjigu napisao o svemu, Teofile, što poče Isus tvoriti. I onda djela apostolska nastavlja da opisuje šta Isus nastavlja da čini kroz apostole, kroz učenike, silom Svetog Duha. I da malo još više razumijemo koja su ta djela, sjetite se Isusove riječi u vezi Jovana Krstitelja. Isus je rekao, zaista vam kažem, nijedan između rođenih od žene nije izašao veći od Jovana Krstitelja, a najmanji u carstvu nebeskom veći je od njega. Kaže da najmanji u carstvu Božjemu je veći od Jovana Krstitelja i koristi tu riječ veći, isto kao što ćemo mi da činimo veća djela. Zašto je najmanji? Jer je povezan sa Božjim carstvom u obliku koji Jovan nije bio povezan, jer i Jovan je umreo pre nego što je Isus razapet i vaskrsnut. Sjetite se šta je Isus rekao kad su se učenici vratili posle što su istjerali đavole. I oni su bili vas uzbuđeni. Istjerali smo đavole, istjerali smo đavole. A Isus kaže, nemojte se radovati u ovome da su duhovi pod autoritetom vama, nego se radujte
da su vam imena napisana na nebesima. Aha, da nečije ime bude napisano na nebesima je veća stvar nego spektakularno, nadprirodno istjerivanje đavola. I onda da bolje razumijemo, idemo dalje. Ova veća djela u 12. stihu su omogućena kroz Isusov odlazak. I veća od ovih ćete tvoriti jer ja idem. Šta to znači? Isus ide da bude razapet, pa onda vaskrsnut. I onda vaznesen i da vlada. I onda šalje Svetog Duha. A onda u Evanđelju po Jovanu 16. poglavlje kaže da Sveti Duh će da se zna krivica svijeta, da će osuditi svijet u vezi grijeha. I onda ova veća djela su omogućena kroz Isusov odlazak. Ova veća djela su omogućena kroz razapeće i vaskrsenje. Nije bilo potrebno da Isus bude razapet i vaskrsnut za nadprirodna djela. Nadprirodna djela su činjena u Starom zavjetu i u Novom zavjetu, prije nego što Isus. Ali šta je to što zavisi od Isusovog odlaska i silaska Svetog Duhom? Puni doživljaj Evanđelja zavisi na tome. Apostoli su donegdje doživjeli Evanđelje, ali kao što znamo, puno nisu razumjeli. Tek kad je Isus razapet, vaskrsnut i kad je Sveti Duh došao, tek onda su razumjeli. I onda možemo da formiramo jednu zdravu predstavu. Ova veća djela su djela povezana sa regenerizacijom ili novi život, novim rođenjem. Jer novorođenje nije moglo u potpunosti da se doživi dokle Isus nije razapet. Isus je, Bog je računavao pravdu starozavjetnim svecima na osnovu Isusa, ali tek posle Isusovog vaskrsenja i ujedinjenjem sa živim Isusom, posle smrti je moglo novorođenje u potpunosti da se doživi. To je veliko djelo. I to je nadprirodno djelo. Također. I onda sva djela povezana sa Božjim carstvom, jer do vaskrsenja i vaznesenja Mesija nije počeo da vlada nad carstvom. Bog sin je uvijek vladao, ali samo posle što je bio utjelovljen i umro i vaskrsnuo se i vazneo i ustoličen, tek onda ima vladar Mesija nad Božjijem carstvom. I onda širenje Božjeg carstva je to veće djelo koje ćemo mi činiti. I onda, u vezi ovih velikih djela, jasno je rečeno
da svaki vjernik će da bude uključen i da čini ova veća djela. Zaista, zaista vam kažem, koji vjeruje mene, ne samo apostoli, ne samo sveci tako imenovani od strane nekih crkava, nego svaki vjernik. I onda, ukratko, da rezimiramo ovo i onda iduće nedelje ćemo nastaviti u vezi molitve. Prije nego što je Isus bio vaskrsnut, koliko se Božje carstvo proširilo u svijetu? Gdje se vidljivo Božje carstvo dokle je Isus bio živ? Geografski, gdje se vidjelo? U jednom malom djeliću Bliskog istoka. Posle Isusovog vaskrsenja, smrt, vaskrsenje, vaznesenje, vladavine i silazak Svetog Duha, tokom radnje u djelima apostolskim i u pismama, dokle se vidjelo geografski širenje Božjeg carstva? Do Azije, do Evrope, do Rima. Je li to veće ili manje? Neuporedivo veće. A danas, dokle se geografski proširio vidljiv oblik Božjeg carstva, je li to veće? Jeste. Što se tiče novorođenih sledbenika Isusa, odmah prije razapeća, koliko ih je bilo? Nije bilo veliki broj. Na početku djela apostolska, koliko je bilo nanovorođenih? Jedan mali broj. A onda u drugo poglavlje djela apostolska vidimo 1000 duša. I onda posle toga vidimo još 1000 duša. I to jeste pravo nadprirodno čudo. To je veliko djelo da ljudi koji su mrtvi, duhovno su vaskrsnuti. I onda sve što je povezano s time, i mogli bi mnogo proširiti to, sve što je povezano s time, to su ta veća djela. I svi vi koji vjerujete u Hrista ste pozvani, i ne samo da ste pozvani, nego je ovo u indikativu, vi ćete činiti. Zaista, zaista vam kažem, koji vjeruje mene, djela koje ja tvorim, i on će tvoriti, i veća će od ovih tvoriti, jer ja idem ka Ocu. I mi smo ti, neka nam Bog pomogne da razumijemo da je ovo veliki poziv. Ovo je veliko ohrabrenje, ne moram da se mučim zašto ne mogu da čudim nadprirodna čuda, nego sam pozvan da učestvujem u ono veliko nadprirodno čudo, novorođenje, što je veliko djelo. I neka nam Bog pomogne da rastemo u tome. Iduće nedelje ćemo vidjeti mjesto molitve sa ovime, a sad ćemo da pređemo na Gospodnju večeru.